1. maj bi posebice naglasio, znate da je sutra međunarodni praznik rada i pozivamo građane da nam se pridruže u Maksimiru, gdje tradicionalno grad Zagreb organizira program koji uključuje i podjelu porcija graha, čak 40.000 će sutra biti podijeljeno porcija graha i oko 20.000 porcija štrukli koje smo uveli prije nekoliko godina kao jednu novinu za 1. maj. Te isto tako, kad gledamo sam program, on je dosta isto tako bogat, što za odrasle, što za djecu. Dešava se na dvije pozornice, jedna pozornica je na samom ulazu u Maksimir za djecu, sa dječjim programom, sa različitim radionicama i sa različitim scenskim programima. A što se tiče, ajmo reći, odraslih, odnosno velike pozornice, tu imamo tri soprana One, imamo Ivanu Galić i Soul Beat, imamo Zagrebački orkestar Zeta sa šlageristima, imamo Martin Kosovec sa kazetofonom koji je pobjednik, kao što znate, ovogodišnje sezone Voice-a, te glavna glazbena zvijezda programa Gibbon. Nakon Gibbonija je još kazetofon i Superstar. Tako da evo, nadam se da, mislim da će vrijeme nas isto tako više manje poslužiti sutra, neće biti ono pretjerano sunce, ali neće biti kiše, što je puno bitnije, tako da evo, pozivam sve građane da nam se pridruže sa podjelom, sa programom krećemo negdje u 9 ujutro, podjela je porcija graha su negdje oko 10.30, tako da evo, da mogu građani računati i planirati. Pa ja uvijek se uključujem u podjelu graha na način da razgovaram sa ljudima i jedan. Ali sad ove neke stare bandićeve štoseve ne mislim raditi, da bi dobio herniju i tako dalje.